Ovako su mališani iz vaspitne jedinice Palčica u Donjoj Gorici u čast praznika mimoze obradovali vaspitače i roditelje. Inspirisani nježnim žutim cvijetom s primorja, u kreativnoj likovnoj radionici pomoću različitih materijala i tehnika oživjeli su ga i u našem gradu. Pravimo mimozu. Gdje se sve može naći taj cvjetić u prirodi? Pa tako, u Hemcu je novi. Jesi li ikad pravo možda mimozu? Ne. A šta praviš to danas? Pa mimozu. Pa mimozu, a od čega? Možeš malo da nam objasniš? Od plastelina cvjetića. Žuti cvjetić zamirisao u naš vrtić, moto je priredbe koju je organizovala grupa vaspitačica. Kažu da su djeca sa oduševljenjem učestvovali u pripremanju, a posebno im je bilo zanimljivo da uče o tradiciji njegovog njegovanja kod nas. Cilj ove aktivnosti je da djeci približimo znanja o ovom mirisnom cvijetu, kako on izgleda, gdje uspijeva i da na našem Jadranu u gradovima se ovaj cvijet predstavlja i slavi praznikom mimoze, gdje se odvijaju kulturne i zabavne manifestacije. Roditelji su također dali svoj doprinos tako što su pomogli djeci da nauče stihove i plesne korake, a svoj talenat pokazali su i u likovnoj radionici. Pripremili smo papiriće, sunđere, boje, tako da ćemo to da pravimo. Vidite kako su djeca kreativna. Razdragani mališani program su upotpunili recitovanjem stihova o mimozi i plesnim koreografijama. Iako su morali svakodnevno da odvajaju vrijeme za pripremanje ovog programa, iskreno kažu da im nije bilo teško. Nije baš toliko. Pa ti se pomogao? Štedica. Samo sam nju pratila kako je ona plesala. A jesi li vježbala kući? Nisam, ali sam ovdje u vrtiću vježbala. U susret novim manifestacijama, ovi mališani vas pozivaju da uživate u danima mimoze koji će trajati do 23. marta.